nas nove sniva, mille uspomene, nevinno se smiješi, vidim da je sve naj, pozdrava mi šalje.
Thank you.
Yeah.
mjesto, da, drugo mjesto. Drugo mjesto? Rekli su da treba biti drugo nego što je žiri napisao. Ne, žalim. Drugo mjesto će predati Damir Soga, suradnik Kulturno-prosvjetnog centra Hrvata u Mađarskoj. Drugo mjesto. Drugo mjesto. Fani Budari! Uvijek, to se ne može izdržati. Sad ide prvo mjesto, treće, četvrto. Ne, mislim, sad bi trebale ići posebne nagrade. Okej, okay, dobro. Neka idu posebne nagrade. Ja, da. Za podjelu posebne nagrade zamolit ćemo ravnatelja izdavačke kuće Kroatike, gospodina Čap Horvata, to je prva posebna nagrada danas. Posebna nagrada, Kristina Grafleiter! Drugu posebnu nagradu ponudio je Jozo Soga, glasnogovornik Hrvata u Mađarskom parlamentu. Posljedna nagrada, Emeše Brđer! No, i onda gotovi smo, doviđenja, tako doćete. E, prvo mjesto... Pobjednik! Ček, ili... Prvo mjesto, nagradu za prvo mjesto predaje Ivan Guga, predsjednik Hrvatske državne samouprave. Još nešto reći sada i poslije, ili neće ništa reći? Prvo mjesto... Natjecanja mikrofona 2021. godine podijeljeno je za... Luca Barima! Hvala vam lijepa da ste bili u Petrovom selu, da ste nam pjevali. A sada neka se čuje još jednom pobjednička pjesma. Ali prije toga zahvaljujemo se publici na bodrenju i aplauzu, zahvalio se gledateljima TV Kroatike i što ste bili ovdje prisutni. I naravno hvala vama, hvala bendu, hvala svima koji su omogućili da mikrofon se održa u Petrovom selu opet ove godine. Hvala vam, doviđenja i Luca Barijović. Thank you.
su, ako su od Hrvatike, jedna video spot ili snimanje video spota koje je isto i Duca dobila. Hvala vam još jedan put, doviđenja i vidimo se sljedeće godine. Hvala.